Žrtva paljenica sastojala se od dva ovna, reci 3 i 5. Jedan predstavljajući junca, a drugi gospodinovog jarca. Oni, budući da su slični, pokazuju sklad i jednost žrtve koju su napravili Isus i njegovi sljedbenici. Da su u Božjim očima sve one jedna žrtva. Jer i onaj koji posvećuje, a to je Isus, i oni koji su posvećeni, a to je malo stado, svi su od jednog, jer se zbog tog razloga ne stidi zvati ih braćom. Hebrejima 2.11. To se dodatno pokazuje u postupanju sa svakom od tih žrtava. Ovnovi žrtve paljenice izrezani su na komade i oprani i komadi položeni na glavu, na žrtveniku ispaljeni. Žrtva paljenica ugodnog miomirisa za Jehovu. Budući da su ova ovna tako tretirana, pokazuje da su po Jehovinoj procjeni svi oni bili dijelovi jedne žrtve. Udovi koji su se pridružili glavi, prihvatljivi u cjelini, kao pomirenje za grijehe svijeta, čime se zadovoljavaju potraživanja pravde u korist cijelog svijeta grešnika. Kao što su prinosi za grijeh ilustrirali žrtvenu smrt otkupitelja, tako je i žrtva paljenica koja je poslije slijedila ilustrirala Božje očitovano prihvaćanje iste žrtve. Ne zaboravimo da Bog tako pokazuje da neće očitovati svoje prihvaćanje boljih žrtava od junaca i jaraca sve dok žrtve za grijeh ne budu potpune, a pravi prvosvećenik odjeven u čast i slavu svoje službe, predstavljeno u promjeni odjeće. U vrijeme prinošenja žrtve za grijeh nosio je samo bijelu, lanenu odjeću. Poslije, i obično, nosio je slavne odjevne predmete koji ilustriraju čast i slavu koja mu je dodijeljena. Tijekom evanđelskog doba bio je u tijeku prinos žrtve za grijeh i nikakva čast nije bila dodijeljena svećenicima, ali na njegovom kraju dolazi vanjsko očitovanje Božjeg odobravanja i prihvaćanja istih, oblačeći slavu i čast na svećenike koji su napravili žrtve i u blagoslovu naroda, za čije grijehe su oni napravili okajanje. Žrtva paljenica bila je spaljena na žrtveniku u dvorištu, učeći tako da će Bog očitovati svoje prihvaćanje žrtve cijelog tijela, dakle glave i dijelova ili članova, u očima svih u stanju dvorišta, naime svim vjernicima. Ali prije ove manifestacije vjernicima o Božjem prihvaćanju dijela, grupa jarca za otpuštanje je poslana i odjeća svećenika je promijenjena. Kao što su bijele haljine nošene tijekom cijelog dijela žrtvovanja pokrivale tijelo i predstavljale opravdanje tijela, njihovu čistoću u Božjim očima kroz Krista, tako i odjeća slave i ljepote obučena naknadno predstavlja slave, položaja i dijela crkve u budućnosti nakon što će nova stvorenja biti usavršena, nakon što će otići s onu stranu zastora. Pranje vodom u ovom trenutku označava da iako su bijeli odjevni predmeti, a to je pripisana pravednost tijela, sada uklonjeni, to ne označava ponovno pripisivanje grijeha, već dovršenje čišćenja, čineći tijelo savršenim u cjelovitosti uskrsnuća, odjevni predmeti slave i ljepote koji predstavljaju slavu, čast i besmrtnost prvog uskrsnuća u božansku prirodu. Pranje dodatno pokazuje da grijesi ljudi za koje je izvršeno pomirenje ne pridaju ili zagađuju čistoću svećenika. Tako je okončan ovaj tip razvoja svećenstva i zadovoljenja za grijehe svijeta. Ali mi se zadržavamo baciti pogled na nekoliko redaka ovog poglavlja, dakle Levitski zakon 16. poglavlje,
ne baš tako izravno povezanih s našom temom. 17. redak. I neka nikoga ne bude u šatoru sastanka dok on ne izađe. Kad on ulazi u sveti predio, to jest svetinju nad svetinjama, obaviti pomirenje za sebe, za svoj dom i za svu zajednicu Izraelovu. To se ograničenje primjenjuje samo na ovaj poseban dan, jer apostol kaže u prvi šator, to jest svetinju, stalno su ulazili svećenici obavljati bogoslužje. A u drugi, to jest šator, svetinju nad svetinjama, je ulazio jednom godišnje samo veliki svećenik, na taj dan pomirenja, Hebrejima 9.7.